Zračna luka Pula nakon prošlogodišnjeg velikog pada prometa zbog pandemije polako se vraća brojkama koje je ostvarivala prije njene pojave. Kakvi su trenutačni rezultati i promet, u intervjuu tjedna razgovarali smo s direktoricom Zračne luke Pula, Ninom Vojnić-Žagar. U ovom trenutku ja bih rekla da su to dobri rezultati koje i očekujemo kroz srpanj i kolovoz. Mi smo sa jučerašnjim danom ostvarili nešto više od 43.000 putnika. To nas posebno veseli jer sada se malo recimo zahukta zračni promet. Ponovno nam se vratila Air Serbia sa letovima dva puta tjedno, što nas posebno veseli jer su izostali letovi navedenog prijevoznika prošle godine, tako da u zadnje vrijeme se javljaju i mnogobrojni drugi povratnici iz 2019. Tako da nam je i Norwegian najavio letove s početkom rujna, dva puta tjedno iz Osla. Naravno, tu očekujemo sada i povratak tržišta Velike Britanije, što naravno pozitivno utječe i najava britanskog premijera za ukidanjem svih mogućih karantena i ograničenja putnicima iz Velike Britanije, tako da se već vidi na najavama i upitima i novim zahtjevima za slotove kroz buduće razdoblje. Koliko je sada po novome letova dnevno u pulskoj zračnoj luci i odakle su najčešće? Pa ovako, u prosjeku imamo 10 do 20 letova ovisno o danu, tu su naravno još uvijek vikend nam je najjači. Imamo letove, znači svakodnevno osim srijedom ruskog nacionalnog prijevoznika Aeroflot, onda nam se iz Rusije imamo i Siberiju koja je povećala frekvenciju sa jednog leta tjedno početkom svibnja na tri leta tjedno, evo, od kraja srpnja. Tu su i drugi ruski prijevoznici koji povećavaju, vode svoje linije. Imamo ukrajinskog prijevoznika Windrose, SkyUp, Charterashe. Tu nam je sada i EasyJet koji ima letove za Berlin, Bristol, Pariz. Naravno, očekujemo kroz koji tjedan i Luton i London Gatwick. Naravno, nezaobilazni Ryanair koji evo povećava i tjedne frekvencije za određene destinacije, za Bruxelles i za London sa 2 na 3 leta tjedno, tako da Ryanair je jedini koji u ovom trenutku leti za London i veseli nas iznimno dobra popunjenost navedenih zrakoplova iznad očekivanja. Dakle, Ukrajina, Rusija iznad očekivanja dobro, Britanija slabo. Vjerujete da će to do kraja ipak se popraviti? Pa, s obzirom na najave sada EasyJeta, ne mogu sa 100% sigurnošću reći da, ali recimo da oporavak se očekuje, ne u onom obujmu koji je nama potreban, jer i u 2019. i 2020. pa čak i u planovima za 2021. godinu britansko tržište je činilo trećinu našeg prometa i to je ono što u ovom kratkom roku nećemo uspjeti nadoknaditi iz drugih tržišta. To jesu, ako gledamo o tjednim rotacijama, velike brojke, međutim u masi nama nedovoljne za pokriće troškova i za recimo pozitivan poslovni rezultat. A više o ovoj temi i zračnoj luci Pula donosimo u sutrašnjoj emisiji Zapadna strana u 20 sati i 30 minuta.